Tri mjeseca prije isteka mandata ravnatelja Zavoda za hitnu medicinu Dubrovačko-neretvanske županije raspisao se novi natječaj. Promjena zapravo nema, jer Luka Lulić ostaje novi stari ravnatelj. Ja sam se jedini javio. To vam pokazuje koliko je to mjesto atraktivno, interesantno. Žao mi je to što sam jedini, i to već četvrti put pa se javim jedini. Upravno vijeće me izabralo. Nadam se da će moje to nastaviti kontinuitet rada kao i do sad. Također se nadam sa novim zakonom da će doći do nekih poboljšanja. Novi mandat Luliću službeno započinje 1. listopada, a u budućnosti se nada poboljšanju financija ove zdravstvene ustanove. Nabavke nove opreme, stabilizacije nekakvih kadrovskih rješenja, tako da to postane jedna služba, odnosno i da ostane primjerena kao i do sad, da bude atraktivna mladim liječnicima, sestrama i vozačima i da budemo eto tu dostupni i na usluzi svekolikom puku uz moje želje da nas što manje trebaju. Na pitanje što će prvo napraviti u novom mandatu, Lulić nije htio ništa konkretno otkrivati. Pa slušajte, radimo u kontinuitetu, nema tu prostora za nikakve inovacije, radimo je li sukladno zakonu i propisima, mi smo javna zdravstvena ustanova koja u biti provodi zdravstvenu politiku u segmentu hitne medicine. Nadam se da ćemo uspjeti malo u ove 4 godine obnoviti naše prostore, da ćemo obnoviti vozni park. Ono što svakako predstoji je preuzimanje djelatnosti sanitetskog prijevoza domova zdravlja, naglašava Lulić. To se planira obaviti do kraja godine, pa bi zavod tako preuzeo djelatnost i postao bogatiji za oko 100 ljudi i 50 vozila.